Dobar dan, evo, idemo na izbore. Kao što smo čuli, HDZ je pokleknuo, voda je došla do grla i jer je jasno da bi im za pola godine poraz bio još veći. Ali prije toga ipak inzistiraju na Lexu AP ili zakonu opasnih namjera, kako ga novinari zovu. Iza nas je 8 godina uništavanja neovisnih institucija i kap koja je prelila čašu bila je iz imenovanja Ivana Turudića na mjesto glavnog državnog odvjetnika u kombinaciji sa Lex AP-om. Kombinacija koja Andreju Plenkoviću daje potpunu kontrolu nad neprovođenjem istraga za kaznena djela i koji istragu de facto čine tajnom umjesto nejavnom. Dakle, da je tome tako govori činjenica da je neovlašteno odavanje informacija iz postupaka koje je proglašeno tajnim sada izjednačeno u kažnjavanju i visini kazne kao i odavanje informacija iz postupaka koji se smatraju nejavnim. Dakle, nije tajan. I u oba slučaja kazna je, kao što znate, će biti, ako se taj Lex AP izglasa, a izglasat će se voljom njihove kompaktne većine. Dakle, u oba ta slučaja i tajna i nejavne istrage kada iscure podaci bit će do 3 godine zatvora. U drugom čitanju je Lex AP kao recimo ublažen. Plenković je tu očito bio stisnut od nekoga, pokleknuo je, pod čijim je tom utjecajem bilo ne želimo uopće niti pretpostavljati, ali očito jest bio pritisnut. I međutim, ono što valja naglasiti da je ovakav ublaženi Lex AP je neprihvatljiv zato što se suštinski zapravo ništa ne mijenja. Dakle, i dalje se ovim prijedlogom omogućava da se novinare ispituje, da im se oduzimaju mobiteli, da im se oduzimaju kompjuteri, pregledavaju. Prema tome, novinari su i dalje izloženi mogućoj represiji kako bi odali izvor curenja informacija. I dalje je to, dakle, udar na slobodu medija, ništa manji nego što je to bio u prethodnom slučaju. Dodani 3. stavak u kojem se kaže da nema kaznenog djela ukoliko je to počinjeno u pretežito javnom interesu, vodi nas do novoimenovanog glavnog državnog odvjetnika Ivana Turudića, koji je javno izjavio da objavljivanje nježnih SMS-ova koje je razmjenjivao sa Josipom Rimac nije javni interes. Dakle, ponovit ćemo. Andrej Plenković je inzistirao na izboru Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika, više i bez obzira na činjenice da je ovaj višekratno lagao, kako u Saboru, tako i u javnosti, da je prijatelj sa osumnjičenicima, optuženicima i osuđenima u najvećim USKOK-ovim predmetima, da se vozao 2 noći za redom sa notornim Mamićem nježno i emotivno po Zagrebu, nakon što je ovaj izašao iz pritvora. Dakle, potpuno je jasno da je apsolutno neprikladna osoba za glavnog državnog odvjetnika zato što naprosto nije neucjenjiv, o moralnim kategorijama da uopće ne govorimo, no Plenković očito dovodi Turudića kako bi spasio HDZ-ovce od istraga i kaznenog progona, a nije isključeno da spašava i samoga sebe. I još jedna stvar koju treba svakako podsjetiti da Ivan Turudić nije prošao sigurnosnu provjeru koju po zakonu mora proći prije imenovanja. Plenković tvrdi da je cijeli taj proces završen, ne osvrće se ni na kakve argumente oporbe i struke. Ta sigurnosna provjera bi se mogla učiniti još i sada prije imenovanja, pa se to Plenković naravno odbija, pa se legitimno postavlja pitanje zašto? Zašto se Plenković i HDZ toliko boje sigurnosne provjere Ivana Turudića? Dakle, Turudić je nadležan i za rješavanje sukoba nadležnosti između DORH-a i EPPO-a. I tomu je naravno još jedna ovlast da to kontroliralo, o tome će više govoriti Sandra. Želim samo još reći da su građani na Markovom trgu vrlo jasno dali do znanja što misle o imenovanju Ivana Turudića. a odgovor su im dali uzdrmani i zapravo uzrujani HDZ-ovci Andrej Plenković i Vladimir Šepc, koji su te iste građane nazvali putinofilima, rusofilima, izdajicama i protuhrvatskim ološem. Očito nervoza raste. I nemojmo zaboraviti još jednom da se podsjetimo u oči sutrašnje rasprave o Leksu AP, da je upravo Andrej Plenković, nakon što su SMS-ovi Josipe Rimac iscurili u javnost prije otprilike godinu dana, dao u nalog da se taj isti Lex AP izradi. HND je postavio javno pitanje Ministarstvu pravosuđa kojih je to 30 zemalja Evrope koje ima iste takve zakonske odredbe, što je bio glavni argument u prvom čitanju, u raspravi. Međutim, odgovor do dana današnjeg nije stigao. Ono što možemo reći da, na primjer, ni Njemačka, ni Austrija, pa čak ni Vučićeva Srbija nemaju ni izdaleka tako restriktivne zakone. No, vratimo se još samo sekundu na pretežito javni interes. Ivan Turudić je naime taj koji će određivati što je to pretežito javni interes. Bjelodano je i jasno da SMS prepiske Josipe Rimac nikada ne bi bile okarakterizirane od Ivana Turudića kao pretežito javni interes. Isto tako je jasno i bjelodano da će sintagma pretežito javni interes u negativnom smislu poslužiti da se i druge slične situacije curenja informacija podvedu pod kazneno djelo, kažnjimo sa do 3 godine zatvora. Naime, Ivan Turudić će odrediti da nisu u pretežito javnom interesu. I potpuno je jasno i bjelodano da se ovakvim naizgled ublaženim, a suštinski nepromjenjenim člankom 307a vrši udar na slobodu medija i da se bezglavo nastoji zaštititi članove pravomoćno osuđene kriminalne organizacije i njihovog šefa od budućih istraga. I mi tražimo da se briše kompletni članak 307a. To bi bio jedini znak da se na neki način pokušava zadovoljiti cjeloviti javni interes, a ne samo pretežiti. Međutim, tome se naravno ne nadamo i izbori su ti na kojima ćemo se izboriti kako za javni interes, za elementarne demokratske principe, pa tako i za slobodu medija.